činili za domovinski pokret u vremenima koja su iza nas sada. I hvala vam svemu onom unapred što ćete i činiti u budućnosti. Mi se sad nalazimo u jednoj situaciji, prije svega kao društvo, koja je vrlo, vrlo teška situacija. Zašto kažem da je teška? Ona nije bezizlazna. Izlaza ima i čuli ste me možda, čut ćete sigurno još i u perspektivi, ja uvijek i doista tako su mi neke postavke u glavi, da dok ima ljudi, dok ljudi imaju volje, ma tamo da nas je i 10 i 100, mi možemo čudo napraviti. Međutim, to da bi tako bilo, društvo mora biti svjesno, mora imati prvo volje. Da bi imalo volje, mora biti svjesno da baš nije zapravo kao kada čovjek ima problem, da osoba, taj prvi kolega prizna sam sebi da ima problem.